Dobro veče, poštovani slušaoci. Evo nas ponovo, nastavljamo druženje i naš letnji serijal misli o molitvi, služenju Bogu. Nastavljamo da se družimo sa knjigom Bog u srcu grada, a nadam se da će nam to svima biti na korist i pomoći kada budemo molili i kada budemo razmišljali, da budemo još otvoreniji prema sebi i prema našem Tvorcu. Molitva. Moli. Kao što je Isus molio, moli i ti. Sav njegov život bijaše usmjeren na Oca. Neprestani prinos, osluh, unutarnji hvalospjev poklonstva, ljubavi, zahvaljivanja i stalnog zagovora za ljude. Po molitvi je toliko bio jedno s Bogom, da je mogao reći da jest u Ocu i Otac u njemu. U tom smislu on je savršen monah i stoga za tebe jedini uzor. Još vidljivije, izabrao je posebna mjesta i trenutke da svoju molitvu učini još intenzivnijom i očitijom. U hramu, na brdu, u pustinji, u osami ili jednostavno prepušten slučaju ovisno o danu i o putovanju. Jednako danju i noću sam ili s učenicima molio je. Kroz taj odnos trajne ljubavi i kroz ta povlaštena vremena na izabranim mjestima za molitvu, do punine se razvijao njegov sinovski život i zračio je svjetlost njegove svetosti. Gledajući ga, moglo se vidjeti Oca. Pozivajući te na monaški život, on te zove da se posve posvetiš tom bitnom dijelu, dijelu zbog kojeg si prihvatio sve napustiti. Postajući monahom, ti izabireš učiniti svoj život molitvom i molitvu svojim životom. Cilj monaha i savršenstvo srca sastoje se u neprestanoj postojanosti u molitvi. Učitelj i majstor tvog molitvenog zvanja jeste Duh Sveti. Čak i ako ne znaš drugo, tražiti da moliš kako treba, Duh sam će priteći u pomoć tvojoj slabosti, zagovarati te i naučiti te moliti kako valja. Vjeruj da je Božja ljubav razlivena u tvom srcu po Duhu Svetom koji ti je dan i da stoga više nisi rob, nego sin. Sin i prema tome baštinik Božji, baštinik svih obećanja božanske slave. Kad moliš, moli dakle u Duhu Svetom. Ne gasi nikada u sebi duha. Otac ti ga ne može odbiti ako ga zatražiš. Po molitvi susrećeš Boga, slušaš ga, govoriš mu, primaš njegovu ljubav i odgovaraš mu. Po molitvi dolaziš do poznavanja sebe samog i do vlastite izgradnje. Po njoj ti se rasvetljuje put i po njoj učvršćuješ svoje srce. Po molitvi razumiješ i najbolje susrećeš ljude. Pomažeš im iz dubine srca i u ovom svijetu postižeš najvišu moguću djelotvornost. Za Boga, za svijet i za sebe bdi dakle
i moli bez prestanka. Nema ljepšega zadatka povjerena ljudima od kontemplacije. Znaš da je molitva teška. To je u pravom smislu riječi mjesto nesebičnosti, prostor nevidljivoga, onoga što je često nedokučivo osjetilima, nerazumljivo, neizrecivo, neočekivano. I tebi će također biti teško ljubiti Boga čije lice nisi vidio. I tvoja će molitva biti borba do posljednjeg daha. Za tu i takvu borbu Bog je naoružao tvoje ruke te pokrio tvoju glavu za dan bitke. Bij dobar boj vjere, osvoji vječni život na koji si pozvan i radi kojega si položio svoje lijepe monaške zavjete. Ne ostavljaj svoju sreću i svoj užitak u ono što možeš čuti i osjetiti o Bogu u molitvi, nego radi u ono što ne možeš ni osjetiti ni čuti. Bog uvijek ostaje skriven, teško ga je naći. Nastavi ga služiti u takvoj skrovitosti i onda kad budeš mislio da si ga našao, osjetio i čuo. Što budeš manje razumio, više ćeš mu se približiti. Molitva će ti otkriti da je Bog uvijek sasvim drugi, dok si ti uvijek s ove strane. Ona će ti također reći da ti je Bog intimniji nego što si sam sebi. Nakon što prođeš kušnju, kao kroz oganj, približavajući se uskim vratima, kroz koja ne možeš ništa prenijeti, uđi u prostor dubine svoga srca koji sadrži onoga kojeg svemir ne može obuhvatiti. Tako ćeš u molitvi naći mir, svjetlo, radost. Ona će biti izvor tvoje ljubavi i snaga tvoga života. Da ti se prosvetli pamet, moli. Da razabereš jasno svoj put, moli. Da ujediniš svoje biće, moli. Da razvedriš svoje lice i rasvijetliš svoje srce, moli. Da se pritjeloviš Kristu, moli. Ne živiš više ti, nego Krist živi u tebi. Malo pomalo, evo te osvijetljena, oprana, pročišćena, izgrađena, radosna, oživljena. Evo te pobožanstvljena. Možeš svom puninom svoga bića ući u puninu Božju. I ne očekuj više ništa doli promatrati njegovu slavu. Jednostavno volim te, od tvoga mira živim. Moji dani prolaze, al tvoja ljubav ostaje. Jednostavno ljubim te, tvoje mi srce govori.
iz ljubavi si došao, moju dušu osvojio. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni, Isuse. Jednostavno volim te, od tvoga mira živim. Moji dani prolaze, al tvoja ljubav ostaje. Jednostavno ljubim te, tvoje mi srce govori. Iz ljubavi si došao, moju dušu osvojio. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni, Isuse. Na putu te borbe i te slave, valja će ti naučiti sve tajne molitve. Moli kao siromah. Krhak si, nestalan, rastresen, potpuno nesposoban doseći Boga i primiti ga. Ti si grešnik pred Bogom tri puta sveti. Prihvati svoje siromaštvo, znajući da je Isus blagoslovio molitvu poniznoga carinika. Molitva siromaha penje se sve do ušiju Božjih. Moli kao dijete. Ljubljeni, od sada ste djeca Božja. Nećeš ući u njegovo kraljevstvo ako ne postaneš malo dijete. Nećeš doseći nebo, ne budeš li vjerovao u njega svom svojom vjerom djeteta. Dopusti, dakle, da u tebe uđe pjesma s dječjih usana. Pjesma sa svim malenih. Kao dijete Božje, vođen Duhom Božjim, imat ćeš udjela u svetoj slobodi djece Božje. Moli u ime Isusovo, budi sin u sinu i otac ti ništa neće moći odbiti. Možda do sada ništa nisi molio u njegovo ime. Moli i primit ćeš i tvoja radost bit će savršena. Sve što budeš molio u njegovo ime, Isus će učiniti. Otac će te uslišiti. Sve je moguće onome koji vjeruje i još više onome koji ljubi, jer on prima u sebe svemoć trojstva. Ako dakle ljubiš i povjeruješ, po molitvi u Isusovo ime sve će ti biti moguće. Moli u Duhu Svetom. Budući da od sada Duh Božji boravi u tebi, jer si primio Duha posinstva koji kliče u tebi, Aba, Oče, dopusti da uđe u tebe usred tvoje slabosti
i da se On sam zauzima za tebe neizrecivim uzdasima. Po molitvi postani poučljiv. Neka te poučava onaj koji će ti otkrivati svu istinu i ispunjati te svojim plodovima. Budući da je duh tvoj život, neka te on moleći u tebi pobuđuje na djelovanje. Moli s povjerenjem. Tvoja molitva ima veću moć nad Božjim srcem nego što misliš. Žarka molitva pravednika ima veliku moć. Krist ti to uvijek iznova kaže. Sve što tražiš u molitvi, vjeruj da si već primio i bit ćeš uslišan. Moli ustrajno. S radošću nade, postojan u kušnji, budi revan u molitvi. Neka te čuva budnim u zahvaljivanju i tvoja ustrajnost, makar sve do nametljivosti, bit će uslišana. Zbog tvoje upornosti, Bog će ustati i dati ti sve ono što ti treba. Moli hrabro, jer ti poteškoće neće manjkati. Počevši od đavla, ogorčena neprijatelja tvoje molitve, koji kao ričući lav vreba naokolo tražeći koga da proždre, pa do mnoštva izvanjskih utjecaja i tvoje urođene lijenosti. Sjeti se proročkog obećanja. Ohrabrite se, djeco, zavapite Bogu. On će vas izbaviti iz nasilja, iz ruku neprijatelja. Na kraju napora naći ćeš mir. Podvostruči molitvu u važnim trenucima, u času izbora, poteškoća, napasti, međusobnog nerazumijevanja, kao što je to učinio Isus. Bdi dakle i moli u svako doba kako bi imao snage umaći svemu što se ima dogoditi i zasigurno se pojaviti pred Sinom Božjim. Moli trijezno i jednostavno. Molitva je odnos srca, odnos tebe i Boga i nema veze s velikim idejama i s puno riječi. Ona te malo pomalo mora uvesti u čisto slušanje onoga koji ima riječi života vječnoga. Moli uskrovitost. Jedino što je važno u tebi jest Božja prisutnost koju će hraniti tvoja osobna i samotna molitva. Što se tebe tiče, kada moliš, povuci se u svoju ćeliju, zatvori vrata i moli Oca koji je u skrovitosti i tvoj Otac koji vidi u tajnosti uzvratit će ti. Moli sa svojom braćom, znajući da tamo gdje se dvoje ili troje saberu u njegovo ime, s njima je Isus, te da Duh osobito prati zajedničku molitvu. Zajedničku molitvu braće sabrane oko jedinoga Sina, Otac tako voli uslišiti. Jednom riječju nastoji moliti neprestano. Nemoj se nikada zasititi. Kao psalmist koji Gospodina neprekidno stavlja ispred sebe i kao mudrac koji meditira bez prekida Gospodinove zapovjedi, ostani uvijek radostan, moli bez prestanka. U svakoj prilici zahvaljuj. To je volja Božja za tebe u Isusu Kristu. Štovati i častiti onoga za koga vjeruješ da je riječ i po njemu Oca, to je tvoj zadatak. I to ne samo u posebnim trenucima kao što to drugi čine, nego neprestano, za cijeloga tvog života i na sve načine. Molitva je intiman razgovor s Bogom i Bog neprestano osluškuje taj unutarnji glas. Da, istinski duhovni čovjek moli tijekom svog cijelog života,
jer molitva je za njega napor sjedinjenja s Bogom i on odbacuje sve što je beskorisno, jer je već došao do tog stupnja na kojem je na stanoviti način primio savršenstvo koje se sastoji u djelovanju iz ljubavi. Sav je njegov život jedna sveta liturgija. Kada sva tvoja ljubav, sva tvoja želja, sav tvoj napor, sve tvoje traženje, sva tvoja misao, sve što živiš i o čemu govoriš, svaki tvoj dah bude samo Bog. Kada jedinstvo između Oca i Sina i Sina i Oca prijeđe u tvoju dušu i u tvoje srce, tada ćeš upoznati neusporedivu radost neprestane molitve i živjet ćeš istinskim životom. Moja ljubljeni od svih najljepših.
Znamo da nam je za molitvu potrebna šutnja, sabranost i mir. Prema tome poslušajmo šta pisac kaže za tišinu. Uđi u otajstvo šutnje. Svrha tvoga života nije u tome da šutiš, nego da ljubiš svoju braću, da upoznaš samoga sebe i da primiš Boga. Potrebno je da naučiš slušati, ući u najdublje dubine i izdići se iznad sebe sama. Tišina te na sve to poziva. Traži je dakle budno i s ljubavlju. Čuvaj se lažne šutnje. Tvoja šutnja ne smije biti ni mučaljiva, ni namrgođena, ni disciplinarna, ni sistematična, ni kruta, ni uspavana. Prava šutnja uvodi u mir, u poklonstvo, u ljubav. Živi svoju šutnju, nemoj je samo podnositi. Ljubit ćeš je samo ako je budeš upoznao vrijednost i cijenu. Dva su razloga zbog kojih možeš odabrati šutnju za Boga izvan svijeta. Ili zato što si već dosegao stanoviti stupanj čistoće i znanja na kojem osjećaš Božju prisutnost, ili zato što si čuo nekoga drugog govoriti o tom dobru, pa hitaš da ga i ti na njegovu riječ zadobiješ. Moli tražeći milost istinske šutnje, čiju tajnu je poznavala Marija, ona koja je vjerno čuvala sjećanja na događaje i razmatrala ih u svome srcu. Ljubiš li istinu? Ljubi šutnju. Po njoj ćeš biti poput sunca prosvjetljen u Bogu. Šutnja će te osloboditi krivih spoznaja i otvoriti te Bogu samom. Bog je šutnja. Njegova svemoguća riječ došla nam iz njegove smirene šutnje. On se objavio svom proroku u romorenju blagog povjetarca. Tvoja će te šutnja otvoriti za slušanje najuzvišenije riječi i čućeš kako se iz tvojih dubina penje glas koji mrmori: dođi k Ocu. Po njemu ćeš ući u Božje otajstvo, otvorit ćeš dušu radosti njegove prisutnosti i milosti poklonstva. Izvanjska te šutnja uvodi u duhovnu šutnju, a duhovna šutnja te uzdiže do života u Bogu. No ako prestaneš živjeti u šutnji, nećeš moći razgovarati s Bogom. Na taj te način šutnja vodi k Bogu, a Bog te uvodi u svoju šutnju. Onaj ko vrši volju Božiju nikada ne prestaje čuti njegov unutarnji glas. Neka Gospodin dakle produbi u tvom biću iščekivanje i poziv koji usmjeruje tvoj život k primanju i čuvanju očeve riječi, koja je sin u miru duha. Kušaj tu božansku riječ koja se sva iskazuje u tišini, trojstvenoj šutnji koja je punina pažnje, poštovanja, sebedarja i ljubavi. Jedino će te kontemplacija tog otajstva moći naučiti živjeti od tajne unutarnje šutnje i cijelo tvoje biće u svojoj smirenoj i dubokoj šutnji očitovaće Boga. Ti ćeš, kao Ivan, biti svjedok svjetla. Na poslu, na ulici, u svojim osobnim odlascima i dolascima i u javnim prevoznim sredstvima, usred gradske vreve, ponesi sa sobom tajnu unutarnje šutnje.
svakodnevno uzmi bogato vrijeme šutnje i kad se spusti večer, u postelji razmatraj u miru i tišini. Bog živi u tebi, slušaj ga. Šutnja je polet tvoje molitve usred grada i svakodnevni mir tvoje duše. Šutnja usana. Izbjegavaj previše govoriti. Izbjeći ćeš površnost, ogovaranje, nestalnost, a time i grijeh. Tko bdije nad svojim jezikom, čuva svoj život, a tko previše govori, gubi se. Jer preobilje riječi ne biva bez grijeha. Moli Boga da podigne stražu na tvojim ustima i da bdije pred vratima tvojih usana. Gunđanju, brbljanju, podrugivanju i zloći, neprestance se opiri molitvom. Čuvaj svoj put, ne dopuštajući da tvoj jezik ikada zabludi, i pred govorom bezbožnika stavi brnjicu na svoja usta. Šutnji srca pred osuđivanjem i ljubomorama, pred neurednim osjećanjima, čežnjama ili sjećenjima koje obuzimaju i sputavaju. Svojom šutnjom ponizi vlastito srce pred Gospodinom i On će te podići. Na taj način se odupri đavlu i on će pobjeći daleko od tebe. Približi se Bogu i on će se približiti tebi. Nauči sljedeće, brate moj. Nijedna misa u kojoj ne preovladava smirenost i poniznost nije po Bogu, nego je takozvano dobro nadahnuće koje dolazi od zlih duhova, jer nam Gospodin dolazi s mirom, a sve što je od neprijatelja popraćeno je neredom i uznemirenošću. Šutnja čitavog svoga bića, izbjegavajući buku oko tebe i čuvajući mir u sebi. Znaš da dobro ne proizvodi buku i da buka ne čini dobro. U zajedničkom životu mir je nužan braći koja mole, čitaju, pišu ili navečer počivaju. Iz ljubavi prema njima pazi dakle kako hodaš, radiš, primaš ljude, govoriš. I šutnja je ljubav. Još dublje po šutnji nauči ljubiti. Šutnja je plod bratskoga zajedništva i istovremeno put k tom zajedništvu. Da bi se čovjek otvorio istinskoj šutnji iz ljubavi, ponekad je prikladno početi govorom. Potraži svoga prijatelja, možda nije ništa učinio. I ako je učinio, neće to više ponoviti. Potraži svoga susjeda, možda ništa nije rekao. I ako je nešto i rekao, neće to više reći. Pronađi svoga brata jer se često kleveće. Ne vjeruj u sve što se kaže. Čovjeku se često omakne bez zle namjere. A tko nije nikad pogriješio riječju? Živi šutnju punu povjerenja, bez unutarnjeg mrmljanja i bez sumnjanja. Mudar čovjek zna šutjeti sve do pogodnoga časa. Govori kad je neophodno. Sažmi svoj govor. Kaži puno s malo riječi i umij biti onaj koji zna i slušati i šutjeti. Šutnja će napraviti reda u tebi kada budeš zabrinut, kušan, umoran. Naučit će te da se obuzdaš, da se suzdržiš i da vladaš sobom. Jer je rečeno da ako ne griješiš jezikom, savršen si čovjek, sposoban si vladati
čitavim svojim tijelom. U srcu tišine naučit ćeš se svetosti, jer ona ti otvara vrata poniznosti, kontemplacije, milosrđa. Vodeći te prema samozaboravu, šutnja će ti pomoći da nađeš Boga, u čijem ćeš srcu ponovo naći svijet u Božjem svjetlu. Poštovani slušaoci, evo nas na samom kraju. I ja se od vas opraštam sa željom da ovo leto donese mnogo radosti i pozitivnih trenutaka, da se družite sa vama dragim ljudima i puno pozitivne energije. Ostajte u miru i pri susretu sa drugim ljudima budite uvijek oni koji će imati osmeh, lijepu riječ, tako da u svakom trenutku budete rado viđen gost među drugima. Neka se drugi u vašem prisustvu uvijek osjećaju prijatno, lepo, širite dobrotu i dobro će vam se vratiti. Ja vam želim ugodan ostatak večeri, laku noć.